بسم الله الرحمن الرحيم. Draga braćo i cijene sestre, ono što dolazi nakon ispravnog vjerovanja jesu čovjekova djela. Međutim, prije nego što počnem nabrajati neka od tih djela, želim spomenuti jedno veliko pravilo u poimanju dobrih djela. Draga braćo, kada kažemo djela, mislimo prije svega činjenje djela i ostavljanje djela. Znači činjenja stvari koji su naređene i pohvale ili ostavljanje onih stvari koji su zabranjene. Međutim, nije činjenje svih djela na istom stepenu. Znači postoje određena djela kada i koje čovjek čini kako bi bio od vjernika. Što znači ako ih ne čini ne može nikako da bude pravi vjernik. I zato vidimo kako Kur'an i sunnet kada spominju vjerovanje, odmah poslije toga se spominje šta? Spominju se dobra djela. Zato što ne može, nije moguće sa strane razuma da u čovjekovom srcu bude vjerovanje i da čovjek kaže ja vjerujem u Allaha, vjerujem u sudnji dan, vjerujem u džennet, vjerujem u džahannam, vjerujem u kabur, vjerujem u ovo, vjerujem u ono, međutim neću nikako Allahu tebareke ve taala da padam na sećdu. To nije moguće da se desi. To je osobina licemjera. Uzvišeni Allah tebareke ve taala nam u Kur'anu govori da licemjeri šta? Govore svojim jezikom vjerujemo, međutim to svojim djelima ne potvrđuju. I zato postoje djela koja moraš činiti kako bi bio vjernik. A to je prije svega, kao što ćemo vidjeti, to je obavljanje namaza. S druge strane, također činjenje loših djela nije na istom stepenu. Postoje određeni stvari koje kada čovjek učinio i grijeh. Međutim, određene stvari ako učini izašao iz Allahove tebareke ve taala vjere. Na primjer, čovjek koji popije alkohol zna da je to zabranjeno. Jer sad tim izašao iz vjere? Nije. Međutim, dođe čovjek na udru bila i psuje Allaha. Hoćemo zato ga reći učinio si grijeh? Ne. Učinio si stvar sa kojom si izašao iz Allahove tebareke ve taala, sa kojom si izašao iz Allahove tebareke ve taala vjere.